vlakovima! Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spreman, brzi, tako ja. Moćni je vlak. Društvo to baš je bravo. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sredi nas. Brzo stižemo u spas. Problem stvari riješimo tragedno. Mighty Express. Vrijeme za provjeru! Provjerio sam, 2 put provjerio, jako dobro provjerio. Danas nemamo nikakvih zadataka. Idemo onda raditi nešto zabavno do maksimuma. Što je bilo, Rede? Imamo hitan slučaj? Nikako, Makse. To je iznenadna provjera sigurnosti. Nisi rekao da ćeš danas provjeravati sigurnost. Da sam vam rekao, onda ne bi bila iznenadna provjera sigurnosti. Ne znam jesam li više uzbuđen zbog iznenađenja ili provjere. Definitivno zbog provjere. Baš smo pričali da bi radili nešto zabavno, ali u redu. Umjesto toga ćemo provjeravati. Dokazat ću vam da provjera sigurnosti isto može biti zabavna. Treba će mi 2 dobrovoljca da obavimo provjeru. Idemo se vrtiti, Liza. Odlično! Nastavite s testom sigurnosti broj 1. Okretnica vlaka. Baš je bilo cool! Okretnica je zabavnija od vožnje na vlaku smrti. A ništa nije bolje od prolaska na provjeri sigurnosti. Test sigurnosti broj 2. Radionica. Moramo paziti da oštećena platforma ne uništi vlak. Za ovaj test trebam 2 dobrovoljca. Niko i ja ćemo. Počnemo testirati. Gore, dolje, gore, dolje, dolje, gore, dolje, gore, gore. Nisam znao da će me radionica ovako nasmijati. Super je bilo. Zvučalo je zabavno i prošlo je na provjeri sigurnosti. Idemo dalje. Test sigurnosti broj 3. Praonica. Sapunicu na maksimum, molim. Moramo znati da će vlak biti siguran ako bude viška sapunice. Čestitam! Praonica je prošla s odličnom ocjenom. I odličnom sapunicom. Iznenadna provjera je službeno gotova. Mislim da je najveće iznenađenje bila ova zabava. E pa, moj posao je ovdje gotov. Provjera sigurnosti je gotova i dokazao sam vam da može biti zabavna. To je to za danas. Prema mojim izračunima, ostalo nam je još dosta vremena za zabavu. Dobro. Trebam 3 dobrovoljca. Uskočite. Može. Da! Je! Genijalno! Super je bila ova provjera sigurnosti.